Iz samog središta Pleternice od danas se može uploviti u Panonsko more, ali i upoznati sve zaštićene biljne i životinjske vrste Požeško-slavonske županije. Vidjet ćemo šta će se dogoditi. Interpretacijski centar Terra Panonica, opremljen najmodernijom tehnologijom, kroz virtualnu stvarnost posjetitelje provodi kroz povijest. Ovo je kornjača kakva je bila nekad u prošlosti. Interpretacijski centar Terra Panonica je pleternički EU projekt u vrijednosti preko 24 milijuna kuna, koji se preko 80% financira sredstvima Europske unije, 20% su sredstva grada Pleternice i naravno neizostavnog ministarstva regionalnog razvoja i fondova Europske unije, koji sufinanciraju europske projekte, dakle na nacionalnoj razini. Ovaj centar svoja je vrata danas službeno otvorio za sve posjetitelje. Uz razgledanje stalne izložbe mogla se pogledati i predpremijera kazališne edukativne predstave u izvedbi amaterskog kazališta iz Pleternice. Na latinskom vam to znači panonska zemlja. Cijela priča započela je ovako. Obzirom da se i Pleternica nalazi u ekološkoj mreži Natura 2000, dakle kroz naš grad protječe rijeka Orljava, koja je dio zaštićene ekološke mreže, i na neki način ta Orljava je bila inspiracija početcima ovoga projekta, koje smo onda proširili na sve zaštićene biljne i životinjske vrste Požeško-slavonske županije, stvarajući prvi interpretacijski centar prirodne baštine Požeško-slavonske županije. Cilj centra, ali i samog projekta, navodi gradonačelnica, povećanje je turističke i gospodarske aktivnosti u Pleternici. Naravno da cilj nije da dođu samo posjetitelji iz naše županije. Mi ćemo u okviru projekta, do kraja projekta, dovesti ovdje i sve škole s područja naše županije. Nadam se da će se dobar glas pronijeti, pa da će nas od sljedeće godine posjećivati i druge osnovne srednje škole iz cijele naše prelijepe domovine, i da će zapravo kroz te posjetitelje i kroz sve sadržaje koji će ovdje se pružati, da će se osigurati i održivost centra. Zbog navedenih ciljeva dobili su podršku čitave županije. Pleternica je uistinu u mnogo stvari perjanica, voditeljica, i mi radimo zajednički na tom projektu, zapravo da svi zajedno postanemo vrlo zanimljivi, a kako je ministar rekao, sve u pozadini radnih mjesta, povezivanja, zapravo predavanja ovog bogatstva Slavonije koja može konkurirati cijelom svijetu i sa kvalitetom, ali ja se nadam i kvantitetom, konačno da zapravo postanemo ozbiljni i bitan čimbenik na turističkoj ponudi Republike Hrvatske. S obzirom da je jedan od rezultata projekta i stvaranje novih radnih mjesta, podršku su dobili i od Ministarstva rada i mirovinskog sustava. Slavonija u cjelini ima turistički potencijal, velik turistički potencijal, i to je nešto na što se treba između ostalog orijentirati i određen dio radnih mjesta otvarati i u domeni turizma. Sigurno imamo što ponuditi, sigurno imamo što ponuditi onima koji ovdje ne borave često, i siguran sam da će i lokalne sredine, ali i lokalni poduzetnici to prepoznati. Pleternička turistička priča otvaranjem interpretacijskog centra ne završava, već počinje. Projekt nije gotov, projekt još traje, dakle njegovo trajanje je do konca ove godine. Uspostavljaju se još dvije poučne staze. Jedna se nalazi u našem gradskom parku, druga opet prati rijeku Orljavu, našu inspiraciju, do hipodroma, i nabavljamo turistički vlakić, tako da na neki način cijela ta priča bude zaokružena. A s obzirom da je riječ o priči koja je ispričana na jedinstven način, zainteresiranih posjetitelja, posebice najmlađih, očekuju u Pleternici, ne bi trebalo nedostajati.